Pozdrav svima iz garaže. Nadam se da ste spremni za današnju emisiju, jer naši će vas gosti razbuditi svojim jakim, čvrstim i žestokim zvukom. U goste nam je stigao osmi putnik. Crno. I tako jeste dobro? Jesmo, odlično. Mislim da se sve vidi. Apsolutno, pogotovo nakon ove prve pjesme. Da. Vaša vjerna publika, vaši pratioci, veliki pozdrav. Je to Čopor? Veliki pozdrav, da, to je naš Čopor. Kakva je priča Čopora? Kakva je priča Čopora? Priča Čopora je ta da publika ta zbog koje smo tu i ona nas uvijek nosi i vjerno prati. I, evo, kao što se može vidjeti, svi ti ljudi koji prate osmi putnik sve te godine, zaslužili su zašto smo mi još uvijek tu. Apsolutno. Tako da, nemamo što reći, nego veliko vam hvala od srca u ime svih nas. I u ime garaža što ste ovako čoporativno došli kao Čopor ovdje za podijel. Ovo je bio divni trenutak. Da. Sada kada si rekao sve ove godine, kada se kaže 85. godina, da. Peti mjesec, što tebi sve prođe kroz glavu? Da će za jednu godinu biti 25 godina. Je li to dobro ili loše?
Sad mi se čini jako dobro. Uh-huh. Jer nakon 25 godina ja sam još uvijek ovdje. Luđi nego ikad. I mlad, jel? Luđi nego ikad, vjerujem. Što bi onda iz tih svih silnih ludosti izdvojio kao nešto najdraže? Barem što se osmog putnika tiče, da ne idemo sad u neke detalje. Dakle, u osmom putniku svi ljudi uvijek koji su svirali su se odlično družili. Uh-huh. Dakle, nikad nije bilo nekih trzavica što se zna dogodi u bendovima. Ono, mi smo stvarno jako dobri prijatelji, uživamo ovo što radimo. Stvarno. Divno. I sa svim izmjenama članova, jel? Znam da ste se puno izmjenjivali, puno ljudi odlazilo, dolazilo. A to se tako dogodi u životu, u principu ne možeš nikad ono planirati, ne znam, boli ga nešto pa onda ne može jedno mjesec dana svira pa dođe drugi pa se vrati, ali nismo radili neke prevelike promjene. Ali zvuk se nikada nije promijenio, uvijek ste ostali vjerni svoj. Promijenio se, sad je puno bolji. A jel je? Pa to dođe s godinama, kao vino. Vino ti piješ, ne piješ ništa. Ništa. A metala, vodu, kako pijem to? Pijem liku. Pa eto, neko mora držati ravnotežu. Ja sam zadužen za to. Hvala ti, mislim, rodila čovjek. Ne, ja mogu, ali ne pijem, ne volim. Šta ću ono, samo pitanje, ko šta voli. Kada si se ti pridružio? 2002. 2002. I kako je tebi prošlo onda ovo vrijeme? 7 godina? Divnih. Pa divnih 7 godina, znači ono, eto imao sam sreću da smo se upoznali dosta ranije i tako da i kad smo krenili nisam se baš osjećao novo, ali super je, što je Božo već rekao, super se družimo, radimo ono što volimo i to je neprocjenjivo. I kako je sada nakon 24,5, da, sretan vam 24,5 ti. Hvala lijepo. Rođendan. Sada sve to raditi, putovati sa gažama, kako sada to sve izgleda vama? To, ajmo reći, ja vežem skupa sa poslom. Jer čovjek ne može baš od glazbe preživjeti, onda imaš posao, pa ovo ti je hobi, pa na momenat ti se čini neće više biti hobi, sad će biti pravo, pa te opet malo spusti na zemlju, ali u principu je lijepo i putovati sve i sretati nove ljude i prikaziva ono što smo radili prije 25 godina, da vide šta je i Džibo radi. Kako vam je sada kada vidite to što on sada radi, kada se sjetite tih vaših početaka? Ja jako poštujem njegovu glazbu, sve što on radi. Mi smo malo otišli u drugome smjeru, ali siguran sam da on nas voli i mi njega jako. Naravno. Kako je bilo svirati 2006. godine ispred Motorheada? Pa bilo lijepo svirati. Eto, svi smo imali prilike odrastati na onome što Motorhead radi, tako da je bilo jedno zanimljivo iskustvo vidjeti kako oni to rade i bilo jedno lijepo druženje. Lem je tada isto pija vodu, ali iz boce viskija, da, mora je, igra pre koncerta, što je bilo onako smišno, ali da ne izgubi imidž i ono iz boce, Jack Daniels, on je pija vodu zapravo. Takav žestoki imidž, kako si ti to izgradio, kada si ti to počeo raditi? Pa imidž se ne konzumira, pa imidž ovakav imam praktički od kad slušam ovu glazbu, a u to sam letio kao vrlo mlad, znači rođen sam kao vrlo mal i kao vrlo mlad. Tako da je to bilo već daleko, 84. godine. Mm-hmm. A ti što imaš ti reći na to? Pozdravljam svoje kolege, sponsor. U redu, imamo mi i drugi razgovor, jer me užasno zanima zašto su pauze bile ono i po 17 godina između albuma. Zato druga ćemo... tema. Druga tema, drugi razgovor. S kim si bila, ko si snila, to je tvoja stvar. Na što sam to tražio i čemu se nadao, kad sve što si imala bilo je srce od kamena. Ne
strane dođe neki dobar uzvik. Michael Jackson ili tako netko. Je, no, uskrsaj, ono. Pa skoro, skoro. Dejane, ti gotovo, dakle, cijeli svoj život jesi metalac i živiš kao metalac. Što bi ti rekao u biti kakav je to način života? Kako se postaje kako pravi se postaje? Metalac? Kako, pazi, po tebi? Ne, tvoje neko objašnjenje? Pa pazi, ono, kako se postaje. Bitno je samo u stvari da ovaj... I svaki ima svoje poimanje stvari, mm-hmm, heavy metala. Za mene heavy metala bit, znači biti ovaj, pronaći, znači mjuzu koju voliš i živit život onako kako ti se srce osjeća. Znači. Lijepo rečeno, svaka čast. Bravo. Kada tako lijepo pričaš, to je sa novom glazbom Osmog putnika. Zadnji album je izašao 2005. godine. 2005. znači puna 4 Živi, godine. Živi, ponosan. Ali to nismo bili ovaj... Nismo bili lini, nismo spavali, radili smo na novom albumu, eto, prikrao smo, uskoro bi trebali ući u studio i mm-hmm, vjerujemo da to što smo napravili da je jako lipo i da ćemo stignuti otvoriti jednu novu stranicu u lipoj knjizi koja se zove Osmi putnik. Ko radi stvari za vas? Ko piše tekst, ko piše glazbu? Kako izgleda proces Osmog putnika? Pa u principu, uglavnom, većinu stvari je radija Bojan, mm-hmm, Božo na gitari, Bojan Antolić. Većinu tekstova napisala njegova supruga Ivana, koja je tu negdje, pozdrav Ivana, di si, skriva se tamo, ok. Evo, evo. Nema veze. Tako da, ovaj, neko što za novi album jednu stvar napisao i Krista, nešto sam ja isto pisao. Vidit ćemo što će mm-hmm, na kraju, napisali smo onako, opet jako velik broj pjesama i sad slijedi odabir i ulazak u studiju. Hvala vam što ste došli u garažu. Hvala vam što ste nas pozvali. Držim vam palčevi za album i ajde da bude što prije da ne bude tih 17 godina. Ipak nismo potegnuli sad tu temu, ali matematika je jasna. Dobro, ali puno se toga izdogađalo u tom periodu. Sigurno. I tako da ovaj, sve ima svoje razloge. Ovo je sad taman dobra razlika. 4 godine. Da, da, to taman, je to. Idealno. Sretno sa svime. Hvala, hvala vam još jednom. Osmi putniče.
Došlo je vrijeme i za mali garažni infokutak. Samo ću ponoviti neke detalje i činjenice kako ne biste zaboravili. Dakle, naša web adresa je www.hrt.hr. Tamo pod kategorijom zabava možete pronaći naš raspored sa svim terminima i našim gostima kako biste i vi mogli doći u isto vrijeme u naš studio kada i oni. Pod kategorijom na zahtjev možete pronaći naše jesenske emisije i nanovo ih pogledati i uživati u njima. Na naš mail garaza@hrt.hr i dalje možete slati sve svoje komentare i prijedloge. A sada vas nakon ovog infokutka vraćam osmom putniku. Yeah.
Bila ovo moćna i kao što sam na početku najavila, žestoka garaža. Sada vam samo preostaje s nestrpljenjem iščekivati peti po redu album Osmog putnika i njihov veliki koncert povodom 25 godina, odnosno 4 stoljeća. A to tek zvuči moćno. Sada vas pozdravljam i to uz Živ i ponosan. Će biti problem, ovo vata mikrofon je cijelo vrijeme, ali...